Pozdrav, dobrodošli u još jednu lekciju. U ovoj lekciji nećemo baš učiti točno kako bi rješavali nešto u C-u, nego ćemo pokušati diskutirati malo o tome kako bi trebali pristupati rješavanju zadataka. Kada imamo neki zadatak, kako bi ga trebali rješavati i što je generalno dobro za napraviti. Naravno, svaki problem je drugačiji i zahtijeva drugačije stvari, ali generalno postoji jedna metoda kojom si možemo olakšati rješavanje i najtežih problema. Prije nego što počnemo, ajmo prvo vidjeti što imamo u programčiću za sada. Inkludili smo standardni input-output, ispisali smo pišite broj, deklarirali smo varijablu broj i dali smo korisniku da upiše tu varijablu. Imamo komentar to nam je zadatak. Učitajte broj te pomoću funkcije odredite je li taj broj prost. Dakle, pokušat ću objasniti što meni ide kroz glavu, što meni ide kroz glavu kada vidim ovakav zadatak. Ok, pod broj 1 vidim učitajte broj, to smo napravili, to imamo tu. Dalje, piše pomoću funkcije odredite je li taj broj prost. Ok, nas ne zanima točno što radi ta funkcija za sada, ajmo samo ju deklarirati, ajmo odrediti tu funkciju da postoji. Ok. Ako funkcija treba javiti nam da je neki broj prost, najlakše će nam biti ako koristimo 0 i 1, odnosno 1 ako je prost i 0 ako nije prost. Te ćemo za to samo uzeti standardni int kao tip funkcije. Ako ne znate odmah koji bi tip mogao biti neka funkcija, ili jednostavno nije očito, napišite int pa ćete kasnije promijeniti kada zapravo vidite što bi on mogao biti kada još razradite zadatak. U redu. Napišemo prost, tako ćemo nazvati našu funkciju i ona prima jedan argument, to je još jedan integer, nekakav x, za koji će provjeriti je li on prost. U redu. Sad kad smo zapravo deklarirali tu funkciju, sad kad znamo da ta funkcija postoji, ajmo odrediti kako bi ona trebala izgledati. Napisat ćemo u komentarima što bi ona trebala napraviti korak po korak, da bi mogla nam odrediti je li broj prost. Da bi tako nešto napravili, moramo prvo razmisliti o definiciji toga što znači da je neki broj prost. Dakle, najčešće kad imamo zadatak nije skroz očito što bi točno trebao raditi, nego trebamo razmisliti o toj definiciji nečega. Primjerice, može biti zadatak da se odredi je li broj savršen, je li taj broj savršeni broj. To je nešto, ima formula kako provjeriti je li neki broj savršen i da bi odredili to ne postoji neka sintaksa u C-u koja će sama od sebe odrediti je li broj savršen ili je li broj prost. Nego mi moramo smisliti kako bi ona sintaksa koju znamo u biti napravila program koji će napraviti ono što želimo. U redu. Dakle, što je definicija nekog prostog broja? Pa, prost broj je djeljiv samo sam sa sobom i sa brojem 1. To nam ne govori jako puno, zato što imamo onda nemamo neki pretjerani način kako bi to mogli provjeriti. Ali ajmo razmisliti logički. Dakle, napišemo prost broj je broj koji sobom i sa 1. U redu. Što nam to znači? To nam znači da moramo provjeriti je li taj broj, dakle koji provjeravamo, djeljiv sa ičim drugim. Sad, problem kod toga je što ima beskonačno drugih brojeva. Kako ćemo provjeriti je li djeljiv sa bilo čim? Pa, nećemo. Provjerit ćemo samo da li je djeljiv sa onim brojevima do njega. Ako je djeljiv da li broj 5 može biti djeljiv sa 6, sa 7, sa 8 i tako dalje? Ne može.
Dakle, nema smisla provjeravati brojeve koji su veći od tog broja. Dakle, gornja granica nam je x. Prije nego što napišemo da nam je gornja granica x, moramo se prisjetiti da smo rekli da ćemo proći kroz sve brojeve. Kako iteriramo kroz sve brojeve, jedan po jedan? Pa to najčešće radimo sa for petljom, tako da možemo napraviti for i onda imamo nekakav i jednako, onda unutra definiramo od kud do kud i definiramo i plus plus. U redu. Dakle, što smo ovdje napravili? Odredili smo da je gornja granica x, to smo sad rekli. Dakle, stavimo gornja granica je x. A što nam je donja granica? Po broj 1 ne može biti 0. Zašto ne može biti 0? Mislim, to je manji broj od x, ne? Pa nešto dijeljeno 0 nije definirano. To će nam izbaciti error i to ćemo preskočiti. Ima li smisla provjeriti je li taj broj dijeljiv sa 1? Pa ni to nema previše smisla. Tako da možemo provjeriti je li... Tako da i to možemo preskočiti, ne možemo početi sa 2. Naravno možemo početi, u biti ne možemo početi sa 1, pardon. Moramo početi sa 2. Jer ako počnemo sa 1, broj će biti dijeljiv i automatski će nam reći da taj broj nije prost. Ako krenemo od broja 2, koji je najmanji prost broj, ići ćemo po redu od 2 do x-a, do recimo 7. I za sve brojeve između ćemo provjeriti je li taj broj prost. Odnosno je li dijeljiv sa njima. Ok, dakle što nam onda ide u tu for petlju? Pa u for petlju nam ide jednostavno je li taj broj dijeljiv sa tim iteratorom, sa tim brojem kroz koji prolazimo. Je li dijeljiv sa svim tim brojevima između, odnosno je li dijeljiv sa jednim brojem između. Dakle, kako se provjerava je li neki broj dijeljiv? Za to imamo operator modula, onaj postotak, i on nam označava ostatak cijelobrojnog dijeljenja. Dakle, ako dijelim 5 sa 2, ostatak će biti 1, jer je 5 dijeljeno 2, 2 i ostatak 1. To znači da možemo napisati x modulo i. Ovako postavljen nekakav uvjet još ne znači puno, jer moramo odrediti do kraja taj uvjet. Je li, za koje vrijednosti znamo da taj broj je dijeljiv? Pa ako je neki broj dijeljiv sa nekim, ostatak mu je 0. Ako je moguće cijelobrojno podijeliti neki broj, ostatak će biti 0. Dakle, moramo ovo odrediti kao uvjet. To nam je uvjet. Ako je dijeljiv, dakle ako je broj dijeljiv sa iti jednim od ovih, možemo automatski return 0. Nadam se da to razumijete, jer to je... Dakle, kada god program prolazi kroz nekakvu petlju, odnosno kad je u funkciji i kad bilo gdje, u bilo kojem dijelu tog koda u toj funkciji vidi return nešto, on automatski vraća tu vrijednost i izlazi iz funkcije. Dakle, da sam ja sad napisao nešto tipa ovo i onda nakon toga napišem printf ovako nešto, ovo tu se neće izvršiti. Neće se nikad izvršiti zato što je ovaj return ispred njega. Bože mili. U redu. Ni ovo nam ne treba. U redu. Dakle, odredili smo što ako je dijeljiv. Dakle, ako je dijeljiv, taj broj nije prost i vraćamo 0. Dakle, možemo odrediti novi komentar unutar komentara. Broj nije prost. Dakle, 0 nam znači da broj nije prost. Pa dobro, kako ćemo onda znati je li prost? Pa ako je prošao kroz cijelu petlju i nije se vratio, dakle nije izašao iz programa, onda nije bio dijeljiv niti sa jednim brojem između. Dakle, prošao je kroz 2, 3, 4, 5, 6 i niti jedan od tih brojeva nije bio dijeljiv
dakle nismo mogli podijeliti njega s tim brojem, to znači da taj broj, je taj broj prost, jer je djeljiv samo sa sobom i sa 1. Što znači da možemo nakon for petlje jednostavno staviti return 1. Odnosno, broj je prost. I sada kad malo pogledamo ovaj tu pseudokod, da tako kažem, ovaj kod u komentarima, možemo primijetiti da je to zapravo riješen zadatak. Mislim, ovo tu je C kod, ovo bi trebalo funkcionirati, samo trebamo još deklarirati integer i. Dakle, na koji način smo ovo riješili? Krenuli smo od toga da trebamo napraviti funkciju, to je svima jasno i to je očito iz zadatka. Ono što nije očito je kako odrediti je li broj prost. I to je u biti pitanje ogromno kako odrediti je li neki broj prost, te ima jako puno načina na koji se to može riješiti. Ovo je najjednostavniji. Dakle, krenemo od 2 i idemo do broja. Po putu provjeravamo je li broj djeljiv sa ikojim od tih brojeva. Dakle, ovo tu samo označava je li neki broj djeljiv s tim. To nije neki kompleksni x dijeljeno ovo ono. To je samo ostatak cijelobrojnog dijeljenja. Ako je 0, to znači da je djeljiv. Ako je broj djeljiv, znači da broj nije prost, vraća 0, izlazi iz funkcije. Odmah. Nema čekanja. Ono što ste možda primijetili da nisam stavio vitičaste zagrade oko ovoga, uporno stišćem F12. To je zato što vitičaste zagrade ovdje nisu potrebne. Ako imamo samo jedan red koda, vitičaste zagrade nisu potrebne, osim od funkcija. Od funkcija vitičaste zagrade i jesu potrebne. Ok, što smo mi sad dobili sada? Mislim, mi sad u glavnom programu možemo pozvati ovu funkciju prost i napisati if prost jednako 1. Inače ovaj komad nije potreban, možemo napisati samo if prost, jer nešto je istinito ako nije 0. Dakle, ako je prosto, jer jedine vrijednosti koje nam ova funkcija može vratiti su 0 i 1, dakle ako je prost, onda možemo onda možemo napraviti dalje. Uglavnom, što bi ova funkcija pozvala, ova funkcija prost? Ona bi samo u sebe ubacila broj. Dakle, ako je broj prost, ako je prost broj, if prost broj, onda ispišemo printf je prost broj. I nakon toga napišemo ovako. Else, dakle ako nije prost, napišemo slično nije prost broj. U redu. Mislim, to nije neki pretjerano kompliciran program. I zašto bi uopće koristili tu funkciju ako možemo samo ju ubaciti, ako možemo ovaj komad koda samo uzeti i ubaciti ovdje. Pa zapravo prava vrijednost, prava moć ovoga principa jest da ja sad mogu kasnije pozvati ponovo prost neki drugi broj. I ne samo to. Ako sam ja napravio niz, dakle da je ovo niz od 5 članova, i sada napravimo ovdje na brzinu, napravimo da se upisuje u taj niz nekakvih 5 brojeva. Dakle, to je samo upis niza. Onda možemo napraviti petlju koja će proći kroz svaki broj u tom nizu i provjeriti je li taj broj prost. Dakle, napravimo ponovno for i jednako 0 i manje od 5 i plus, zatvorimo zagradu i napravimo ovo. I sad možemo ovaj tu komadić, dakle ovo što smo napravili, doslovno ubaciti ovdje i gdje god piše broj, samo još dodati
ovaj dio od niza. Dakle, provjeriti je li taj član prost. I što smo sad napravili? Sad smo napravili program koji će provjeriti za jedan cijeli niz. Dakle, neće samo jedan broj provjeriti, nego će provjeriti niz. I možemo, isto kao što smo prije radili, možemo staviti ovaj define, ne znam, max, i neka bude 10, neka bude 5, nije bitno. I umjesto ove petice napišemo max. I sad smo dobili jako puno fleksibilnosti za jako malo koda. Sad imamo jednu konstantu koju možemo slobodno mijenjati kako god želimo. I imamo jedan niz koji ima toliko članova i imamo for petlju koja će provjeriti je li svaki od tih članova prost. Je li svaki od tih članova prost? Da. To nam je jako moćno i jako fleksibilno. Kao što možete vidjeti, ovdje ja mogu sada napraviti, recimo da sam radio na ovom kodu, nešto ovaj kod radi i sada odjednom skužim, ne, trebam imati 50 članova u ovom kodu. Napravim ovo, riješio sam cijeli problem. To je odlično, pogotovo zato što, mislim, to je jedna odlika arrayeva, da ne moramo, odnosno nizeva, da ne moramo definirati 50 različitih varijabli, onda za svaku radi posebno, nego radimo u petlji. Ali funkcije ovdje same po sebi igraju ogromnu ulogu. Pogotovo ako još želim kasnije napisati nešto tipa ovo. Ne znam, možda bi trebao još objasniti rekurzije. Kako riješiti zadatak nekakav rekurzivno. Zadaci koji sami po sebi nisu rekurzivni su najčešće jako zeznuti za napisati rekurzivno. Tako da te neke stvari ćete morati baš na ovaj način morat ćete jednostavno čačkati, provjeravati da li radi. Vidjeti definiciju pa gledati na koji način možemo ovo, na koji način možemo ono. A što se tiče nekakvih stvari koje su same po sebi zadane nekakvom rekurzijom, tipa faktorijel, tipa potencija, tu ima isto tako jedan lijep način za vidjeti kako ćemo to napraviti, pa ću to sada napraviti. Ja se ispričavam što ovaj video malo duži, ali mislim da je jako bitno da svima bude jasno na koji način zapravo možemo rješavati nekakve zadatke. Recimo da želimo definirati funkciju faktorijel rekurzivno. To je super, to je jednostavno, zato što je funkcija faktorijel sama po sebi rekurzivna. Po svojoj definiciji ona je rekurzivna. Faktorijel nekog broja, recimo 5, jednak je broju 5 puta faktorijelu od 5 minus 1. Sada, ako to ne znate kao definiciju, možete gledati što zapravo radi faktorijel. Ako znate što točno radi. Dakle, ako znate da je faktorijel od 5 isto što i 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. Ako znate to, možete iz ovoga dobiti ovo dolje. Za koju foru? Pa ako znate to i znate da je faktorijel od 4 jednak 4 puta 3 puta 2 puta 1 i znate da je faktorijel od 3 jednak 3 puta 2 puta 1, vi možete primijetiti da vi možete umjesto ovog tu dijela napisati faktorijel od 3. A umjesto ovog dijela možete napisati faktorijel od 4. Odnosno, kako gledate u to, možete primijetiti da je ovo 4 minus 1 i da je ovo 5 minus 1. I na taj način ste došli iz onoga doslovnog 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1, ste došli do same definicije faktorijela. U redu, ajmo sada zapravo
definirati tu funkciju pa da završimo. Imamo neki broj x. Da bi funkcija bila rekurzivna, a da ne ide beskonačno, moramo prvo definirati nekakav uvjet da ta funkcija ne ide u beskonačnost. Kada će ta funkcija prestati pozivati samu sebe. Ne kad će prestati se izvršavati, nego kad će prestati pozivati samu sebe. Dakle, uvjet pod kojim ona ne pozove samu sebe. Dakle, if, neki uvjet, i neki return, dakle, automatski nešto završava. Jednostavno neće više raditi što je i prije. Neće pozivati samu sebe. Ok, kako ćemo definirati to? Pa razmislimo malo o tome kako smo definirali sada funkciju rekurziva. Ona se spušta od x-a do 1. Dakle, nikad neće preći nikad neće preći 0 i ići dalje. Dakle, imamo krajnju granicu, a to je da ako je x jednak 0, možemo napisati return 1. Zašto možemo to napisati? Što ako neko ubaci faktorijal od 0? Pa definicija faktorijala od 0 jest 1. Tako da ovo funkcionira kako treba. Ne moramo nigdje rješavati nešto da se ne događa ovo. Ok, imamo to. A kako smo rekli da ćemo ovo deklarirati? Kako ćemo ovaj dio? Pa, rekli smo da je faktorijal jednak umnošku tog broja od kojeg želimo faktorijal puta faktorijal od tog broja minus 1. I to je cijela funkcija. Sad kako imamo kako je sve po jedan red, možemo to lijepo srediti ako znamo da više nećemo to dirati, da nećemo mijenjati ovaj kod. Možemo to srediti da izgleda ovako. I na taj način smo deklarirali faktorijal u 2 reda koda. Eto, ja se nadam da ovo ima nekakvog smisla, da je ovo nekom pomoglo na koji način razmišljati u biti kad nekako pokušavate riješiti zadatak. Bitno je da izvučete iz svega ovoga da kad rješavate zadatak trebate ga svesti na jako sitne i dobro definirane dijelove. Dakle, što god je zadatak, koliko god kompliciran bio, ako jednog dana ste programer i trebate isprogramirati auto koji se sam vozi po cesti, ono što morate napraviti je taj problem sasjeći na najsitnije moguće detalje koje su vama jasni i koje znate kako direktno isprogramirati. Tipa, taj auto će morati znati skrenuti u lijevo. Ok, što to znači? To znači da će morati okrenuti volan. Kako će okrenuti volan? Pa okrenut će ga za nekoliko stupnjeva pokrećući taj motor. Ok, što to znači? To znači da poziva ovu funkciju koja bi pokrenula motor i poziva ovu funkciju koja će odrediti za koliko stupnjeva. Moramo na taj način razraditi cijeli plan u glavi ili ako ne možemo u glavi na papiru ili u Paintu ili negdje. Hvala što ste gledali i ovaj video.